Ja mislim da je panel bio vrlo, vrlo interesantan sa različitim stajalištima koje ste mogli vidjeti na panelu. Propitivao je neke od najvažnijih, ja bih rekao, pitanja što se tiče i monetarne i fiskalne politike danas, prvenstveno u Europi, ali i šire. Imali smo na panelu i gospodina Mihaljeka i Vahtela iz Sjedinjenih Američkih Država, koji je pričao o tome kakva je situacija u Sjedinjenim Američkim Državama. Što se tiče Europe, propitivala se održivost u biti ovakvog rasta javnog duga, kako smo vidjeli, od prošle krize do sada i uloga monetarne i fiskalne politike u smislu održivosti i što se tiče javnog duga i postizanja glavnog cilja monetarne politike, to je inflacija, stopa inflacije. Isto tako, to je uokvireno u raspravu povodom završetka strateške strategic review-a Europske središnje banke kao i FED-a. I ja mislim da smo dobili vrlo zanimljive i različite poglede na sva ta pitanja od sudionika panela. Kao što sam rekao, otvarajući konferenciju, jako sam sretan da ju održavamo u ovakvim uvjetima i održavamo ju na način koji je sada već sličan ono što ja zovem starom normalnom, ne novom normalnom, sa participacijom 70-ak ljudi iz praktički cijelog svijeta. I to, ja mislim, je samo po sebi uspjeh u ovome trenutku. A ja mislim da je i sam program konferencije vrlo interesantan, osim ovoga o čem smo pričali, znači ovog panela koji je pričao o interakciji monetarne i fiskalne politike. Imamo sjajan panel jučer koji je raspravljao o zašto ne vidimo bankrote poduzeća na način na koji smo očekivali čak i prije dvije godine, prije krize, zašto ne rastu loši plasmani u bankama. Onda smo imali sjajan panel o tržištu rada koji se bavio perspektivama tržišta rada i u okviru problema koji su nastali tijekom pandemije, ali još više se bavio nekim dugoročnim strukturnim promjenama na tržištu rada, prvenstveno uslijed digitalizacije. Tu smo imali isto sjajne kontribucije. Govorili smo o tečajnom mehanizmu, što je važno za Hrvatsku u ovome pripremnom razdoblju prije ulaska u eurozonu, a sada još imamo zadnji panel koji će biti, ja mislim, isto vrlo interesantan, koji se bavi ulogom države koja je naravno ojačala tijekom pandemije i koji će propitivati buduću ulogu države u ekonomiju.